Ponosan sam što je Hrvatski Telekom osvojio certifikat 5.3, to je potvrda da je naša mobilna mreža najbolja u Hrvatskoj, ali ove godine osim toga smo osvojili i to da je naša podatkovna mreža, dakle mobilni internet, najbolji u Europi. I ono što je u glazbenoj industriji Grammy ili što je u filmskoj industriji Oscar, to je 5.3 u svijetu mobilnih telekomunikacija. To za građane znači da ne mogu nigdje u Europi kada putuju ostvariti bolji surfanje internetom na mobilnim uređajima nego što to ostvari u Hrvatskoj, ali to znači isto tako da možemo prihvatiti sve turiste koji dolaze u Hrvatsku i da će ovdje naći na bolju uslugu nego što imaju u kući. To omogućava mladim ljudima da u stvari rade iz Hrvatske i da ne moraju nikuda se seliti van, a da u stvari rade za cijeli svijet. Vaš sadržaj je praktički uvijek uz vas, kamo god otišli vi ga možete konzumirati. Postižemo rezultate u brzinama mobilne mreže od 550 megabita u sekundi. Moram reći da prije 4 godine je ta brzina bila na 50 megabita u sekundi. Ja smatram da ovako kvalitetna i brza mreža je za biznis u Hrvatskoj nešto što je preduvjet za digitalnu transformaciju koja je ispred svih kompanija unutar Hrvatske. Znam reći da način kako radimo danas nikad neće biti dovoljno dobar za način kako trebamo raditi sutra, a ICT i digitalne transformacije i kvalitetna infrastruktura nam to omogućavaju. Ja se nadam da ćemo uskoro razgovarati o uvođenju 5G tehnologije u mobilne mreže. Mi smo danas na 4G tehnologijama, tako da poslije 2020. očekujemo da će te brzine ići do 1 gigabita u sekundu.